Dakle, prije svega, razmišljajući kako bih nazvao taj proračun, jer je to u pravilu za medije vrlo zanimljivo, dakle, proračun, ako je ikad bilo upitno da li je proračun razvojan, socijalan, stabilizirajući, ovog puta nema dvojbe da nije ni jedno, ni drugo, ni treće. Dakle, proračun niti je razvojan, niti je socijalan, niti je stabilizirajući. Ja sam odlučio nazvati ga, mislim bar duhovito, da je to koprcajući. Kao kad dijete se zapetlja u igračke i ne može izaći iz njih. Dakle, ukoliko je ovaj tim oko Možemo, koji je u funkciji upravljanja gradom Zagrebom, nazivao prošli proračun za 2021. godinu fiktivnim, ja ne znam po čemu ovaj proračun treba imati neko drugo obilježje. Dakle, ništa se u strategiji izradi proračuna nije bitno promijenilo u odnosu na ono kakav je bio i ovaj do sada. Ako pogledamo poreze kao najizdašniji prihod, oni su čak relativno u ukupnom iznosu pali, ali najviše zbog toga što se povećavaju iznosi pomoći. Grad Zagreb sve više i više postaje predmet i mjesto gdje treba pomagati. Umjesto da je Grad Zagreb onaj koji drugima pomaže, Grad Zagreb je došao u situaciju da se njemu treba pomagati. Tako da u strukturi ukupnih prihoda pomoći rastu po nevjerojatnih 17%. Strašno je to što je zakonski okvir sužen, godinama sužavan i sužen, ali nije supstitucija osigurana za to, a na to obvezuje Ustav Republike Hrvatske. E sad, ako se idete tražiti ustavnost, ocjene vamo tamo, to je dugačak šta. Najbolje bi bilo sjesti i u dobroj namjeri, hladne glave i dobre volje, otkloniti taj fenomen. Jer ako imate podatak da je grad Zagreb 2008. godine, na primjer, imao prihode od 7,1 milijardu kuna, a 10 godina kasnije 7,2 milijarde kuna. To je, dakle, ne prosječno godišnje da je raslo 1,5%, nego prva u odnosu na zadnju godinu. Onda se čovjek pita u čemu je problem. A 3/4 prihoda su porezni prihodi, i to od poreza na dohodak kao 2/3 najizdašnijih unutra. Onda je sve odgovoreno. Dakle, u zadnjih 6 godina gradu Zagrebu, da se nije mijenjao porezni okvir, ostalo bi na dispoziciji 7 milijardi i nešto kuna više, to je gotovo milijardu eura. Vjerujte, to je točno, to ne tvrdim ja, to tvrdi sveučilišni profesor od kojih ja uzimam podatke i analize koje zagovaram. Neka mi Slavko ne zamjeri, on o tome možda i namjerno nije htio reći, međutim ja moram podsjetiti da je gospodin Tomašević i njegova stranka Možemo u proteklom razdoblju, naročito u protekle 4 godine kod donošenja protekla 4 proračuna, stalno govorio da razina na kojoj se, ako je zakonska, na kojoj se proračun prezentira i zastupnicima u gradskoj skupštini, javnosti nije zadovoljavajuća, kad on dođe na vlast da će to biti puno transparentnije, kao što vidimo nije. Ako uzmete prijedlog proračuna, on je na istoj razini na kojoj ga je predstavljala i gradska uprava na kojoj je bio gospodin Bandić, pa evo još jedan poziv da možda do 9. rujna gospodin Tomašević ispuni još jedno svoje predizborno obećanje koje nije održao, znači kad je u pitanju transparentnost. Od te transparentnosti, ne samo kad je u pitanju proračun, nego i puno toga drugoga, sad ću o jednom takvom primjeru govoriti, nema ni malo T, a kamoli veliko. No ono što sam htio ovdje sad spomenuti, imali smo nedavno slučaj Muzeja grada Zagreba, gdje je upravno vijeće protuzakonito izabralo ravnateljicu, namjeravali su je predložiti, za potvrdu, međutim, upravo na naš poziv, ali poziv zaposlenika Muzeja grada Zagreba, gradonačelnik je povukao dobar potez, poništio je tu odluku i razriješio upravno vijeće Muzeja grada Zagreba. No, kako očito neke stvari su postale pravilo ove gradske uprave, upravo ovih dana je proveden postupak za izbor ravnateljice javne ustanove Park Maksimir.
gdje je opet upravno vijeće protuzakonito izabralo ravnateljicu. I to, zamislite, izabralo je za ravnateljicu osobu koja čak nije poslala ni prijavu na natječaj. Sad zamislite da vas izaberu, a da se ni ne prijavite. Toliko transparentnosti. Taj prijedlog je upućen Skupštini grada Zagreba i ja ovom prigodom pozivam gradonačelnika da ponovi ono što je napravio kada je u pitanju i muzej grada Zagreba, da poništi tu odluku i da razriješi upravno vijeće, jer to je očito postalo pravilo ove gradske vlasti da donosi protuzakonite odluke, a kad ih na to upozorimo da ipak reagiraju. Pa evo još jednom poziv gospodinu Tomaševiću, poništite danas žurno odluku upravnog vijeća javne ustanove Park Maksimir i razriješite upravno vijeće koje donosi protuzakonite odluke. Hvala vam lijepo.